Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Dobro jutro, i ovaj četvrtak prolazimo kroz susrete sa Isusom i kroz ovu jutarnju misao fokusirat ćemo se na jedan vrlo kratak tekst koji se nalazi u prvom poglavlju Ivanovog evanđelja od 43. do 46. retka, gdje vidimo susret Isusa i Filipa. Kaže tekst ovako: sutradan Isus odluči poći u Galileju. Međutim, susrete Filipa pa mu reče: hajde za mnom. Filip je bio iz Betsajde, iz Petrova i Andrejina grada. Filip susretne Natanaela i rekne mu: našli smo onoga o kojem je Mojsije pisao u zakonu, i proroci također. To je Isus, sin Josipa iz Nazareta. Iz Nazareta može li što dobro izaći? Reče mu Natanael. Dođi i vidi, odvrati mu Filip. Volio bi da ovo jutro se kratko samo fokusiramo na dvije, tri važne stvari koje vidimo u ovome susretu i koje nas mogu potaknuti da mi budemo slični Kristu, da budemo ljudi koji pozivaju druge ljude da se susretnu s Kristom, koji kažu: dođi i vidi, dođi i skusi kako dobar je Bog. Što možemo naučiti o našim susretima kroz ovaj susret? Pa za početak, da je važno pozivati ljude da nas slijede, da nas nasljeduju, da gledaju kako živimo. Vidimo Isusa koji poziva Filipa: hajde za mnom, i tada Filip odlazi, nalazi Natanaela, susreće se s njime i govori mu da dođe i vidi, da iskusi Krista. Vidimo Isusov direktan poziv na učeništvo: hajde za mnom, slijedi me, gledaj kako ja živim. Tako i mi koji smo Kristovi sljedbenici trebamo biti ljudi integriteta, trebamo biti ljudi dosljedni onome što govorimo i truditi se živjeti prema standardima riječi Bože. Da, to sami ne možemo, da, često padamo i posrćemo, da, milost Božja je ta koja pokriva sve naše grijehe, koja je dostatna da nas spasi, da nas dovede pred tron Božji. I ovdje ne mislim da mi trebamo se truditi zaraditi milost i truditi se zaraditi spasenje, ne, već se truditi živjeti prema standardima, jer Krist je rekao: moj Otac Bog je svet, dakle budite i vi sveti. Ovdje se govori o životu sa Kristom, o životu suobličavanja sa Kristom, promjene našeg karaktera, promjene našeg ponašanja, možda smirivanju naših impulzivnih tenzija, možda ukročivanju našeg brzopletog jezika. Možda je potrebno smiriti naš temperament kako bi bili slični Kristu, kako bi nas ljudi mogli slijediti, kako bi pozvali ljude: hajde za mnom, kako bi bili dostojan primjer Krista. I vidimo da Filip je bio čovjek iz Betsajde, iz Petrova i Andrejina grada, kojeg su oni poznavali, kojeg poznava Natanaela. Vidimo da je Filip bio osoba koja nije trebala nagovarati ljude, nego su ljudi vjerovali njegove riječi. Natanael pita Filipa: može li iz Nazareta nešto dobro izaći? I vidimo Filipa koji se ne trudi puno objašnjavati, nego ga poziva, kaže: dođi i vidi. I Natanael to čini. Možemo zaključiti da je Filip bio osoba od integriteta, da je bio osoba koja je odmjereno govorila, na čiju riječ su ljudi vjerovali. Barem njegovi bližnji koji su ga poznavali su znali da kada Filip nešto kaže, da se to isplati poslušati. Jesi li takva osoba? Mogu li tvoji bližnji jesti plodove, zdrave plodove tvojeg života? Mogu li uživati u tvojem životu? Dolaze li ljudi kod tebe po savjet? Dolaze te pitati kako i što učiniti? Da li tvoja riječ ima težinu? Ako nema, onda možda treba smanjiti broj riječi i dobro razmisliti o onima koji izlaze iz naših usta. Treba možda živjeti u skladu sa riječima koje naučavamo i za koje tvrdimo da su Božje riječi, koje su zapisane u Svetoj Božjoj knjizi, Bibliji. Pitanje moje je, o kojem želim da danas malo promislimo i na temelju kojega da se preispitamo, je li ljudi slušaju naše riječi? Je li naše riječi imaju težinu? Je li se ljudi odazivaju kada mi kažemo: dođi i vidi?
Ako je tako, Bogu hvala na tome. Nastavimo raditi na svom karakteru, nastavimo se suobličavati sa Kristom, nastavimo biti ljudi odmjereni, strpljivi, ljudi mudrosti, ljudi pravih riječi. Ako naše riječi nemaju težinu, ako smo poznati da puno pričamo, da mlatimo praznu slamu, da smo brbljavi, da smo samo neki šarlatani koji se vole šaliti, zezati, tada se preispitajmo. Tada se pokajmo, tada nasljedujemo Krista, tada krenimo na taj put učeništva, čujmo taj poziv, hajde za mnom, kako bi mogli postati ljudi integriteta, ljudi čija riječ ima važnost, ljudi poput Filipa koji će poznavati ljude oko sebe, čiji će bližnji znati da riječi na koje izlazi iz naših usta nisu beznačajne, da imaju težinu i tada će nas poslušati kada kažemo dođi i vidi, dođi, poznaj se sa živim Kristom. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.